Poštovani gledatelji, gledate emisiju Poduzetnici govore. U prvoj emisiji donosimo razne teme, kako postati dio uspješne priče o povlačenju bespovratnih sredstava iz europskih fondova, više o projektu Nauči, usavrši, pokreni, te o marketingu na društvenim mrežama. Evo što vas očekuje. Projekt SOS, surađuj i ostvari sebe. Obilježavanje 50 godina postojanja udruženja obrtnika Zadar. Upoznajte Mateju Zbodulju, mladu, uspješnu IT stručnjakinju. Stopa nezaposlenosti u Republici Hrvatskoj znatno je niža od europskog prosjeka, no postepeni rast u nekoliko posljednjih godina ukazuje na postojanje neiskorištenih potencijala, a upravo tome želi se pristupiti projektom SOS Surađuj i ostvari sebe. Suradnjom Razvojne agencije Zadra Nova, Zadarske županije te Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, projekt SOS Surađuj i ostvari sebe sufinanciran je kroz natječaj lokalne inicijative za poticanje zapošljavanja faza 3, ukupne vrijednosti do 2 milijuna kuna. Naglasak projekta je rast zaposlenosti među pripadnicima ranjivih skupina u koje spadaju i mlade nezaposlene osobe među kojima će se kroz set aktivnosti, informiranjem, edukacijom te dodjelom potpora male vrijednosti potaknuti samozapošljavanje te razvoj poduzetništva, a sve to uz kvalitetno praćenje i razvoj od poslovne ideje do pokretanja vlastitog posla. Projekt je s provedbom započeo 14. svibnja 2018. godine, a trajat će do 14. studenog 2019. godine. Početna konferencija projekta, osim informiranja ciljanih skupina, odnosno mladih do 29 godina, učenika srednjih škola, nezaposlenih osoba s invaliditetom, nezaposlenih osoba preko 50 godina te pripadnika ostalih ranjivih skupina, upoznala je prisutne s mladim i uspješnim poduzetnicima koji su prevladali strah te se upustili u poduzetničke vode. Ja sam nekoliko godina radila u jednoj drugoj firmi. Nakon toga sam otišla 10 mjeseci u Švedsku gdje sam se upoznala u biti s poduzetništvom, sa startup akceleratorima u kojima sam sudjelovala i onda sam u biti shvatila da bilo da ste vi zaposlenik neke tvrtke ili da radite sami za sebe, morate zaraditi tu plaću. Tako da je nekako s te strane lakše raditi za sebe, raspolagati svojim vremenom, a opet tržište je toliko široko da se uvijek nađe načina da se plaća za mjesec zaradi. Ostati samozaposlenik te zarađivati za poslodavca ili se upustiti u poduzetništvo i svo svoje vrijeme i trud usmjeriti prema promociji i ostvarivanju svoje ideje, velika je odluka. No iskustva mladih i uspješnih poduzetnika stvaraju pozitivnu atmosferu kako bi onima koji su nadomak tog koraka olakšali, te ih svojim primjerom ohrabrili. Koji su plusevi, a koji minusi ulaska u svijet poduzetništva te kako odijeliti privatni život od poslovnog, na svakom je malom poduzetniku da savlada. Pa upravo ta nekakva sloboda je meni najveći plus, odnosno moja odluka o raspodjeli vremena, što znači da poduzetništvo više nije samo posao, to je način života. Nekad radite i po 10-12 sati dnevno, ali nekad uzmete ponedjeljak slobodan ili vikend cijeli ili kako god. U svakom slučaju ta sloboda koju je teško definirati kada uopće niste poduzetnik dok se ne susretnete s tim. To je nekako po meni najveća prednost. Kako svoju ideju o poduzetništvu provesti u djelo? Odakle početi? Kako se organizirati? Stvari su koje muče mnoge mlade ljude koji se žele okušati u poduzetništvu. Smatram da je svakako bitno imati nekakvo iskustvo na tržištu rada, imati nekakve kontakte, odnosno već znati kome se obratiti, gdje tražiti klijente, koji proizvod ili uslugu ponuditi klijentima, to će sigurno biti, što je veće to znanje, bit će puno lakše i naći posao kad krenete sami, odnosno kad se odvažite na poduzetništvo. Koliko je teško ući u poduzetničke vode, kako prevladati taj strah te koje su prednosti, a koje mane poduzetništva, glavne su teme obrađene na diskusiji projekta SOS Surađuj i ostvari sebe, koja je tek jedna u nizu akcija Razvojne agencije Zadra Nove, Zadarske županije te Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Uspješne priče o povlačenju bespovratnih sredstava iz EU fondova ovih dana ne silaze s naslovnica medija u Hrvatskoj, no to se ne događa bez stručnjaka koji pripremaju projekte. Ukoliko ste mlada, nezaposlena osoba visoke stručne spreme i želite se prekvalificirati za voditelja izrade i provedbe projekata iz EU fondova, otvoreno Pučko učilište Algebra s partnerima nudi vam tu mogućnost.
Pučko otvoreno učilište Algebra počinje provoditi projekt Nova znanja za EU projekte lokalnog razvoja. Isti je u cijelosti financiran sredstvima Europske unije, a za cilj ima poboljšanje perspektive mladih nezaposlenih osoba kao i njihovo zapošljavanje. Algebra je nositelj projekta, a u njegovoj realizaciji pomoći će i partneri. Agencija za razvoj Zadarske županije Zadra Nova te gradovi Zadar i Benkovac. Jako smo zadovoljni što je upravo ovaj projekt odobren za financiranje, jer se kroz projekt mladi nezaposleni ljudi, ali ne isključivo mladi, bitno da su dugotrajno nezaposleni, mogu educirati za područje EU fondova, koji je i dalje vrlo deficitarno, vrlo tražena na tržištu. Cilj ovoga projekta je osposobiti, educirati 42 polaznika, nezaposlenih ljudi različitih profila za stjecanje znanja za pripremu europskih projekata. Projekt će trajati do listopada 2019. godine, a podijeljen je u tri faze. I u prvoj fazi projekta će proći kroz verificirani program obrazovanja, što znači da će po završetku moći steći zvanje voditelj izrade i provedbe projekata financiranih iz EU fondova sa pravom upisa u e-radnu knjižicu. U drugoj fazi projekta smo pripremili niz specijaliziranih radionica, a točne teme će se definirati ovisno o potrebama lokalnih organizacija, kako korisnika, tako i potencijalnih korisnika bespovratnih sredstava. A u trećoj fazi projekta će polaznici koji su prošli ove prve dvije faze edukacije biti upućeni na stručnu praksu kod partnerskih organizacija, gdje će onda primijeniti svo stečeno zvanje kroz prve dvije faze i raditi na konkretnim projektima u partnerskim organizacijama. Aktivnosti projekta obuhvaćaju intervencije na tržištu rada jačanjem kapaciteta članova ciljne skupine. 42 osobe na području dva grada obučavat će se za voditelja projekta, a po završetku obuke zvanje će se moći upisati u e-radnu knjižicu. Inzad inkubator i Rentlio u Zadar su doveli iznimno zanimljive predstavnike domaće tehnološko-poduzetničke scene. Kako je započeo njihov put i što su na tom putu naučili? Koja je njihova misija i kakvu budućnost vide? U opuštenoj i ugodnoj atmosferi preuređenog Inzad inkubatora održali su se Friday Talks, događanja u kojima su mladi hrvatski poduzetnici prenijeli svoja iskustva. Prvo Friday Talks događanje, održano 16. studenog u Inzad inkubatoru, pokazalo se kao pun pogodak. U punoj dvorani svoje je izlaganje iznijela Mateja Zbodulja. Mateja je danas voditeljica korporativne prodaje na međunarodnom tržištu u Agriviju, jednom od najpoznatijih domaćih tehnoloških start-upa. 2016. godine bila je dobitnica nagrade Future Leaders u kategoriji tehnologija, koju izdaje Women in Adria, te je uvrštena u top 50 najutjecajnijih žena u hrvatskoj ICT industriji. Aktivna je u promociji IT-a kao poželjnog zanimanja za žene, a uza sve to odnedavno je i vanjska suradnica na katedri za informatiku Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Poanta cijele priče je dijeliti međusobna iskustva, međusobne priče, razmišljanja i tako poticati zapravo mlade ljude da ostanu u Hrvatskoj i da prošire svoje vidike. Evo ukratko. Postoji li neki savjet za mlade ljude koji se onako dvoume pobjeći ili ostati? Probati. Svakako probati. Ako ne ide, onda uvijek tražiti druge alternative. Ali bez nekakvog truda da se nešto napravi i proba, mislim da bi bilo apsurdno ići negdje dalje bez nekakvog, kako mi to zovemo, track rekorda, odnosno činjenica što se može napraviti i što je napravljeno. Žene u IT sektoru u Hrvatskoj još uvijek su dosta rijetke, a percepcija poslova u tom sektoru i dalje se potvrđuje kao muško zanimanje. No da se ta situacija mijenja gotovo je sigurno, ali i dalje većina žena u IT-u radi na poslovima vođenja projekata, odnosa s klijentima, podrške, konzultantske poslove te prodaju. Pa ja vidim pomake, sve više zapravo mojih kolegica se uključuje u različite odjele unutar firme. Kada sam počinjala prije 7 godina raditi u tehnologiji, većinom su to bili poslovi koji su striktno bili vezani uz kupce. Dakle, nekakva korisnička podrška, telepozivi, teleprodaja i slično, a sada stvarno ima i djevojaka i žena koje rade i u programerskom odjelu i u marketingu i u prodaji i u ljudskim potencijalima i u računovodstvu, tako da stvarno nas ima evo posvuda. Mateja je jedna od onih koje dokazuju da se i u takozvanom muškom zanimanju može briljirati kao žena. Aktivna u promociji IT-a kao poželjnog zanimanja za žene uvijek je spremna dati savjet mlađim
mlađim generacijama koje su tek na svojim počecima. Udružiti se sa drugim ljudima, slušati starije od sebe i zapravo umrežiti se sa ljudima koji znaju više od vas. To vam uvijek otvara nekakva dodatna vrata, dodatna znanja i dodatne kontakte koje vas onda mogu usmjeriti u nekakvom drugačijem putu. Ja osobno sam imala isto tako priliku raditi sa mentoricom koja me isto tako puno toga naučila, tako da mladim djevojkama svakako naći nekakav kontakt sa nekakvom zrelijom, starijom osobom koja može poslužiti kao mentor koji će davati nekakva znanja i savjete. Mislim da je to isto odličan put. Iako se tehnološka industrija i dalje percipira kao muška branša, Mateja je jedna od onih koja dokazuje kako se stvari ipak i na tom terenu mijenjaju. U svijetu tehnologije u kojem se svakodnevno rađaju nove ideje, izumi te genijalni plodovi mašte, sve je više žena. Neizbježan proces svake tvrtke koja se želi približiti svojim korisnicima u kaosu različitih ponuda, opcija i mogućnosti je marketing. Uočljivim te pamtljivim oglašavanjem moguće se diferencirati od konkurencije. Kako bi što uspješnije postigli marketinške ciljeve, važno je u obzir uzeti niz faktora, kao što su marketinška strategija, odabir ciljane publike te segmentacija tržišta, da bi naša poruka bila što preciznije emitirana publici kojoj je namijenjena. Društvene mreže kao i internetski servisi predviđeni su za povezivanje i komunikaciju korisnika, a kao takve služe kao izvrsna platforma za oglašavanje. O važnosti oglašavanja putem društvenih mreža razgovarali smo s Loretom Bačić. Društvene mreže jedan su od bitnih faktora za uspješno poslovanje poduzeća. Brendovi koji su prisutni na društvenim mrežama imaju lojalnije kupce od onih koji to nisu. Pregršt je alata pomoću kojih je moguće povezivati se sa svojim kupcima, a u današnje vrijeme veliki je promašaj ne iskoristiti ih. Pa evo, mislim da su društvene mreže izrazito važne, pogotovo sad u 2018. i pogotovo na ovom lokalnom području gdje imate jako malu ciljanu skupinu ljudi, jer gledajte, društvene mreže su zapravo internetski prostor za sve istomišljenike, za ljude da izraze svoje mišljenje, da komuniciraju međusobno, a poduzetnik tu može imati velike koristi, zato jer može izravno plasirati sve svoje proizvode direktno korisnicima u njihove ruke, doslovno. Jer, evo, TV reklama traje 30 sekundi, tu čovjek 30 sekundi vidi vašu reklamu. Reklama na ulici traje 8 sekundi, dok ovaj sadržajni marketing na društvenim mrežama traje od 5 do 30 minuta. Znači, vi što čovjeku ponudite, ako je dovoljno kreativno i zanimljivo, čovjek će stvarno stati pogledati sve što mu nudite. Većina brendova prisutna je u virtualnom svijetu te su aktivni na više kanala, bilo da to Facebook, Instagram, Snapchat ili kombinacija više njih, no velike su tvrtke ipak prepoznatljive po svojoj aktivnosti kako u stvarnom, tako i u virtualnom svijetu. Prvo bi trebalo zapravo istražiti vašu ciljanu publiku s čim se bavite, vidjeti koji su njihovi zahtjevi i što oni vole. Zatim vi trebate osmisliti svoju komunikacijsku poruku. Znači, poduzeće treba biti iskreno, izravno, ažurno i nada se kreativno. Morate biti kreativni, pogotovo evo u Zadru, gdje imamo toliko malih poduzeća, lokala, restorana, trgovina. Trebate istaknuti sebe na jedan kreativan i zanimljiv način da bi vas zapravo ljudi prepoznali. Za razliku od tradicionalnih načina oglašavanja, društvene mreže omogućuju precizno obraćanje ciljanoj skupini. Moguće je kontrolirati kome i kada se želite obratiti, birajući lokacije, godine obrazovanja ili razne afinitete. Pogotovo zadnjih godina je baš ono postao samo za poduzetnike, za nešto svoje reklamirati i prikazati, dok Instagram je malo intimnija stvar gdje vi putem Insta storija možete svakodnevno pokazivati što se događa iza kulisa, što se događa iza kulisa restorana, što se događa iza kulisa u vašoj trgovini, poduzeću, što ljude zapravo najviše zanima, rekli bi petlja se u tuđi život, ali to je zapravo super što se tiče poduzetnika, jer vi možete prikazati sve što vi želite na način koji vi želite i čak možete namjestiti pravu sliku o sebi neku. Dijelite li na društvenim mrežama kvalitetan sadržaj, taj će se sadržaj lako podijeliti i šire od fanova vaše stranice. Ljudi imaju tendenciju širiti stvari koje ih zanimaju među svojim prijateljima, pa ako ste stekli vjerne pratitelje na društvenim mrežama, a nudite im pravovaljane informacije, možete biti sigurni da će se taj sadržaj širiti dalje. Ali uvijek morate paziti na to da ne budete nepristojni, da niste previše subjektivni, ipak je to poduzeće. Morate biti otvoreni, opušteni i ne smijete
puno odavati o sebi. Možete istaknuti neke svoje briljantne trenutke, svoje povijesti, neke svoje, ne znam, pogreške, kako ste ih ispravili i slično, ali najviše što se tiče društvenih mreža trebate biti iskreni, izravni i ažurni. Znači svakodnevno se treba objavljivati i svakodnevno trebate biti u kontaktu sa svojim korisnicima. Radno vrijeme vaše tvrtke mora biti jasno istaknuto na vratima radnje kako bi kupci u svakom trenutku znali kad vas mogu pronaći na poslu, no virtualni svijet je ipak nešto drugo. Ne smijete biti uvijek dostupni. To isto da je malo kao neprofesionalnost, dozu neprofesionalnosti među vama, zato jer jednostavno to je isto posao. Vi ne možete biti non stop online dostupni, kako nekom pukne sad ćete se vi javiti u 11. Ali morate biti brzi na odgovaranju poruka, ako ste dali određeno vrijeme morate biti odgovoriti unutar 5 minuta do pola sata. A odgovaranje na komentare ispod, to je uvijek dobrodošlo i ljudi to vole jer se zapravo povežu na jedan drugačiji način s vama, no tu isto ne smijete biti zajedljivi. Svakakvi trebate biti diplomatski. Ako niste, pitajte nekog ko je pa da on odgovori ili nešto, zato jer jednostavno ne smijete se svađati s ljudima, ne smijete im se previše ulizivati, trebate biti baš objektivni. Prepustiti posao vezan uz oglašavanje na društvenim mrežama profesionalcima ili se samo pustiti u avanturu marketinga nije jednostavno pitanje. Budući da srž društvenih mreža leži u rastu zajednice kojoj je poruka namijenjena, te stvaranju i održavanju dobrih odnosa s publikom. Ja se bavim s tim, meni nije u prilog da kažem da je najbolje sam, ali gledajte, najbolje sam. Evo primjer, ne znam, imate lokal i sad vi to prepustite nekom drugom da vodi. Ta agencija, ta firma nije u lokalu 24 sata koliko ste i vi. Nije sa cijelim srcem tu koliko ste i vi i ne zna što bi vi stavili, osim ako niste u non-stop direktnoj komunikaciji. Po meni najbolji savjet bi bio da naučite sami, ima puno radionica, imate čak i web tečajeve neke. Naučite sami, radite sami, ako baš ne, uzmite nekoga, nek vam napravi strategiju 3 mjeseca, pratite kako radi. 3 mjeseca je minimum vremena što je potrebno da se nešto digne, da se nešto napravi. Uzmite nekog 3 mjeseca, nek vam radi strategiju, nek vas nauči i onda zapravo krenite sami. Jer vi znate što ćete u kojem trenutku objaviti, neko ne može biti tamo koliko i vi. Ako radite, ne znam, u trgovini, prepustite to svojoj prodavačici koja je tamo ako ima smisla. U današnje vrijeme, kada je pomalo rizično ne pojaviti se u virtualnim zajednicama, na male se tvrtke stavlja i teret bavljenja društvenim mrežama. No u doba kada kupci većinu informacija o proizvodima traže na internetu, važno je iskoristiti sve alate koji se nude za promociju. Kad ste već na društvenim mrežama, kad postavite svoju stranicu, imate 4 glavna zadatka. Planirati, dozirati, reciklirati i mobilizirati. Planirajte svoje objave, neka vam dinamika objavljivanja bude što češće, da ljudima uđete ipak u glavu, malo da se pojavljujete svaki dan sa nekim zanimljivim objavama. Reciklirajte neke svoje stare objave, na primjer video, ako imate neki dobar uvijek ga možete s drugačijim opisom ponovo pustiti. Reciklirajte 3 do 5 puta godišnje, možete iste stvari objaviti. Zatim imate mobiliziranje. Mobilizirajte sve svoje korisnike putem nagradnih natječaja. Pitajte ih u komentarima, u anketama što bi htjeli, kako bi htjeli i zašto. I zadnje je zapravo doziranje. Nemojte puno pisati, nemojte pisati velebne neke svoje uspjehe i slično. Pišite što manje, što konkretnije, što izravnije i najbitnije iskreno. Nemojte lagati svoje korisnike, budite direktni i izravni. Širenje kruga potrošača i dolaženje do novih kupaca u interesu je svake tvrtke. Zato i strateško oglašavanje na društvenim mrežama može predstaviti vašu tvrtku široj publici. Grad Benkovac je sklopio ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava s Ministarstvom za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, te Hrvatskim zavodom za zapošljavanje za projekt Nauči, usavrši, pokreni. Projekt Nauči, usavrši, pokreni provodi se u sklopu poziva na dostavu projektnih prijedloga, podrška socijalnom uključivanju i zapošljavanju marginaliziranih skupina. Ukupna vrijednost projekta iznosi 1.281.000 kuna, a provodit će ga grad Benkovac s partnerima, Udrugom za djecu, mlade i obitelji, Mali koraci i Udrugom za ruralni razvoj, Ravni kotari.
U projektu se radi o tome da će se educirati 30 dugotrajno nezaposlenih osoba iz područja poljoprivrede, što znači da će biti 10 polaznika edukacije uzgajivač povrća, 10 u proizvodnji, proizvođač alkoholnih i bezalkoholnih pića i 10 polaznika u uzgoju aromatičnog i ljekovitog bilja. Namijenjene ljudima koji imaju 30 ili više godina, znači podjednako za muškarca i žene, bitno je da nisu u zadnjih godinu dana bili u radnom odnosu. Planirane aktivnosti projekta između ostalih su i organizirati verificirane stručne edukativne radionice u poljoprivrednom sektoru za dugotrajno nezaposlene osobe iznad 30 godina. Planira se i razvijanje i pružanje radionice dizajnirane po mjeri poduzetničko-marketinških aktivnosti vezanih uz funkcioniranje i vođenje poslovanja obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Realizacijom ovog projekta povećat će se mogućnost za zapošljavanje, umanjiti rizik od socijalne isključenosti i siromaštva marginaliziranih skupina. Otvorenjem izložbe obrtničkih fotografija Ante Brkana i tradicionalnih obrtničkih alata započelo je obilježavanje 50 godina postojanja Udruženja obrtnika Zadar. Ovaj za obrtnike značajan jubilej također su obilježila i brojna događanja tijekom studenog. Izložbom fotografija i alata obrtnici su predstavili pola stoljeća zadarskog obrtništva u želju da dočaraju mladim naraštajima kako se nekad stvaralo i proizvodilo. Dolaskom novih tehnologija mnogo se radionica starih zanata zatvorilo. Pokušali smo dočarati sa ovim starim tradicionalnim alatima i predmetima, baš da ovi mlađi naraštaji vide kako se nekada izrađivalo, recimo šeširi, fotografije čak i sve to tehnologija toliko u kratkom vremenu otišla da već i ja se osobno nekih stvari su mi čudne, a di neće o djeci. Prvi tajnik Zadarskog udruženja, fotograf Vjekoslav Surač, prisjetio se kako u Zadru prije nekoliko desetljeća nije bilo zanatstva. Mi smo prije otvarali naše radnje jer je Zadar bio bez zanatstva, pa je dolazilo iz Zagreba i svuku ljudi iz drugih većih gradova, i brijači, i krojači, i dimnjačari, i sve to. Jer nije bilo zadrni, su bili otišli za Italiju. Kroz obilježavanje jubileja 50 godina postojanja Udruženja obrtnika Zadar, osim izložbe obrtničkih fotografija Ante Brkana i obrtničkih alata, te ostalih događaja koje su pripremili zadarski obrtnici, dotaknuli su se i vruće teme o kojoj se već godinama razgovara na poluotoku. Mogu li se vratiti žitelji poluotoka na poluotok? Može li se oživiti centar grada? Pa nisam 100%, prilično nisam siguran oko toga, zato što se vidi da je u zadnjih 10 godina poluotok već izgubio četvrtinu stanovništva. Vidi se također da gubi sve one bitne funkcije od dućana pa do nekakvih infrastrukturnih, dakle bitnih momenata. Vidimo također da je i dobar dio stambenog fonda zapravo pretvoren u turističku zonu. Prema tome, ono na čemu možemo možda raditi je da se taj trend uspori ili zaustavi, ali mislim da neko veliko zapravo oživljavanje u smislu ponovnog naseljavanja poluotoka, da to nećemo vidjeti u dogledno vrijeme. Koga se potrebno uključiti u oživljavanje? Pa od naravno gradskog poglavarstva i nekakve ciljane politike koja bi tu možda mogla nešto pomoći, preko ekonomije pa čak i sveučilišta studenata. Dakle, to su sve, ma zapravo cijeli život grada se reflektira na poluotoku, tako da ne može se, ja mislim, čak ni ići, to treba biti jedna integrirana politika. Gospodarstvo, obrtništvo, turizam te kultura, javni i civilni sektor, složili su se sudionici okruglog stola, potrebno je uključiti u zajedničku viziju kako bi grad ponovno nudio sadržaje i u mjesecima izvan turističke sezone. Turizam nije jedina grana koja može oživjeti grad Zadar tokom čitave godine. Zato je potrebno puno više čimbenika, između ostalog i grad kao takav se treba strategijski uključiti da svi zajedno doprinesemo da se žitelji građani grada Zadara vrate, da provode što veći broj dana na poluotoku, da žive taj poluotok, a ne da isključivo provode vrijeme u nekim drugim dijelovima grada koji su eto natkrivene ili kako god već, jer u principu živjeti grad Zadar treba praktički 365 dana na način da konzumiramo u pravoj mjeri kao tako, uz ponudu, uz programe, uz sadržaj koji ide u sam grad Zadar. Zadarski obrtnici udružili su snage s predstavnicima turizma, gospodarstva, kulture te drugima, u nadi kako ovo goruće pitanje poluotoka neće ostati samo na riječima.
nego da će se zajedničkim snagama ipak pokrenuti s mjesta, te vratiti poluotoku barem dio izgubljenog sjaja. U sklopu obilježavanja jubileja za završnu svečanost prikazan je dokumentarni film o povijesti udruženja, a dodijeljena su i priznanja istaknutim obrtnicima. Na području Zadarske županije djeluje preko 4000, a obuhvat udruženja Zadar vam je grad Zadar, Nin, Obrovac i 19 općina u županiji i brojimo 3237 obrtnika. Stari obrti nestaju, no javljaju se i novi. Obrtnici zajednički idu u korak s vremenom i nose se sa svim preprekama. Teško je bilo i onda i sad, a sad su tehnologije napravile dosta toga i zapravo nestalo je dosta obrta, onih tradicionalnih, oni koji su bili onda normalni, zapravo nestaju, ali se javljaju novi. Posebno u IT sektoru, tu se sad stvarno stvara, mijenja se svijet, tako se i mi mijenjamo i prilagođavamo. Znači, budućnosti za obrtnike ima? Pa ima, ja se nadam da ima i malo, mi smo vam žilavi, mi ćemo to nekako sve izdržati. U sklopu završne svečanosti dodijeljene su zlatne i srebrne nagrade istaknutim obrtnicima, te plakete Doro Petrić za dugogodišnji uspješan rad, te doprinos u razvoju udruženja, očuvanje i unapređenje obrtničkih vještina. Bilo je to sve u prvom izdanju emisije Poduzetnici govore. Gledajte nas ponovo za dva tjedna.